Dakle, šta je u stvari to izgovorio Biden? Kaže, ratni zločinac Kasapin, čovek koji ne može ostati na vlasti. Baš tako američki predsjednik govori o svom ruskom kolegi. I dok Biden ne bira reči, Kremlj odgovara da će uvrede umanjiti šansu da se poprave odnose između Amerike i Rusije. O ratu koji 33 dana bukti u Ukrajini, o ekonomskoj krizi, ali i predstojećim izborima ovde kod nas u Srbiji, u prelistavanju štampe razgovaramo sa mojim gostima. Profesor dr. Vladimir Vuletić, on je sociolog, i Miroslav Stojanović, on je novinar i nekadašnji dopisnik politike iz Bona. Dobro jutro, dobrodošli, izvolite. Hvala vam mnogo što ste došli. Hvala vam na pozivu. I ovako kad gledate sa tih stepenica naslovne strane današnjih novina, evo izvolite, dobro jutro. Kako vam izgleda to? Kao... Pa dramatičnije nego što jeste, verovatno. Pa to me interesuje. Novine uvek imaju neku potrebu mediji da malo naprave neku vrstu špiceva, jer to ipak održava neku temperaturu kod čitalaca i to privlači. Pogotovo kao što je sada mediji su išli, deluje naravno kao fraza, ali tačno, ka tabloidnom nekom novinarstvu. Čak i ozbiljni listovi pokušavaju da u toj utakmici izvlačenjem nekih špiceva u naslovima privuku što više pažnju čitalaca, jer je kriza pogotovo štampanih medija poodavno. A kakva je onda realna situacija? Kada bi trebalo da budemo realni, da ne budemo plašljivi, a s druge strane ni preterano ležerni, jer ipak je na globalnom nivou čini se vrlo opasna situacija i ako se Makron s jedne strane ograđuje od teških reči koje je Biden uputio predsjedniku Putinu. Šta je to onda što bi bila neka sredina? Kada bi smo pokušali da budemo najobjektivniji mogući, šta biste rekli? Šta je uradio Biden dolaskom u Evropu i da li je nešto promenio, kao što se pričalo da će Bidenov dolazak promeniti tok rata u Ukrajini? Promenio sigurno nije ništa. On jeste neku vrstu malo, ali na kratke staze poena diplomatskog napravio homogenizacijom jednog evropskog jezgra, ali ne potpuno. On je očekivao da će to biti harmonija daleko veća nego što jeste. I u tom, pošto su to tri skupa u jednom praktično danu, i summit NATO-a i summit Evropske unije i G7, i interesantno su ipak tu neka vrsta razdvajanja gde su nacionalni državni interesi ipak u prvom planu. On nije uspeo, recimo, da uvuče Orbana, nije uspeo da uvuče Erdogana kao veoma jake partnere. Mislim, recimo, što se Erdogana tiče, to je izuzetno delikatno mesto za NATO. I vrlo je bilo interesantno kako će se on ponašati, jer je pritisak iz Vašingtona upravo na Tursku bio i pre od počinjanja ovog rata, recimo, da podsjetim samo na kupovinu tog sistema S-400, koji je neka vrsta kosti u grlu bio američka, jer je bio pritisak da to Turci ne učine. I sada je također bio pritisak da oni taj sistem ustupe u Ukrajini, pa je onda Erdogan rekao da to neće učiniti. Nije se priključio sankcijama i naređuje celu jednu listu razloga zbog toga čega to ne čini. Neće da ostavi ljude da se smrzavaju zimi, privredu da krakira, koja je na neki način počela malo da se oporavlja, i da ne širim previše temu, pomenuje i turističku sezonu gde su mu Rusi veoma dragoceni i važni gosti, i on nije zatvorio nebo, recimo, za ruske avione, nije zatvorio luke i privlači i oligarhe. Rekao, slobodno dođite, nikakvih problema. Iznajmljuju hotele na Bosforu. To je trenutno situacija. Ali kako je uspeo Erdogan, ajde kad smo se na njega prebacili, kako je on uspeo da zadobije poverenje obe strane? Da li upravo ovim o čemu pričamo, dođite, ovde ste dobrodošli kod Rusa, a s druge strane tu je sa NATO-om i sa Zapadom u svakom slučaju. Turska je članica NATO pakta, i to značajna članica. Iz tog razloga njena moć i njen uticaj je takav da NATO ne može da se prema njima ponaša, odnosno oni koji vode NATO zemlje, koje su pre svega Sjedinjene Američke Države, dakle ne mogu da se ponašaju na agresivan način, na naređivački način i tako dalje. To je jasno. Pa mislim, partneri su, naravno su svi partneri u NATO, ali postoje zemlje prvog reda, drugog, trećeg i tako dalje. Kog reda je Turska? Turska je nesumnjivo vremenom i s obzirom na čitavu geopolitičku situaciju uspela da pronađe jednu nišu u kojoj ona više nije zemlja drugog reda i to je nešto što nije od juče. Sjetimo se da je bilo tu dosta trzavica i da je to zapravo bio način da Turska popravi svoju poziciju na to. To koketiranje Turske i ranije, dakle, sjetimo se, to nije od juče, sa Rusijom je pre svega imalo tu funkciju. Ne da Turska, jer ovdje se često govori sad Turska će da napusti NATO. Neće naravno da napusti NATO, ali može u okviru NATO pakta da svoju poziciju popravi i ona je to učinila i sada u situaciju također koristi da svoju poziciju ojaše. U tom smislu, dakle, ne treba očekivati da će Turska niti napustiti NATO, niti da će stati na stranu Rusije. Da, ali isto tako, nisam sigurna sad da bi se mnogi složili sa mnom, ali postoji deo javnosti koji je potpuno iznenađen tim preuzimanjem od strane Turske tog nekog mirilačkog faktora, tako da kažemo. Znači, oni ovog momenta, Turci deluju, ako je nešto Makron pokušao, pa se povukao, Erdogan je to nastavio i uspešno ga sprovodi. Vidjet ćemo rezultat. Drugačija je pozicija Turske u odnosu na, recimo, poziciju bilo Francuske, bilo Nemačke i tako dalje. Upravo ovo o čemu smo do sada govorili, ta pozicija Turske i geostrateška, jer ona je na kraju krajeva povezana sa Rusijom i te njene snage koje ona ima i kada je reč o kontroli ovog Moreuza prema Crnom moru su nešto što je izuzetno važno za NATO pakt, ali sa druge strane ona je ekonomski mnogo više povezana i evo čuli smo sve ove razloge koje Erdogana su navele da se prema Rusiji ponaša na drugačiji način i oni će naravno dakle koristiti to i kada je reč o njihovim nacionalnim interesima, ali opet kažem i kada je reč o jačanju svoje pozicije u okviru NATO pakta i na kraju krajeva sopstvene samostalnosti. Tako da Erdogan se pokazao kao vrlo vešt političar i uspeva da ovu situaciju na najbolji mogući način koristi. Ali ja to ne bih sada zvao nekakvom mirilačkom ili ne znam ja. S obzirom na to da čitava ova situacija koja se dešava oko Ukrajine, zapravo Ukrajina mogli bismo reći je tu povod i mislim da je čitav ovaj sukob mnogo širih razmera i da on ima nesagledive posljedice ili će imati nesagledive posljedice na ukupan globalni poredak, to je nesumnjivo, jer ovo je sada, ajde da tako kažemo, sukob, mogli bismo reći i dva principa, ono što s jedne strane, ono što Rusija, pa onda i Kina predstavlja, to je jedan model organizovanja privrede, društva u celini, ali pre svega privrede, koji je takav da štiti pre svega interese. Mi smo navikli da razmišljamo o tim, da kažemo, državocentričnim kategorijama. I živjeli smo tako, dakle, da štite interese nacionalne. S druge strane imate ovaj princip koji je u posljednjih 500-600 godina na delu gdje naravno su države i tekako značajne, ali je drugačiji model privredni u kome se prepušta privatnom kapitalu da raspolaže svim mogućim resursima i to je ono gdje imate jednu sponu između države i kapitala. I tu često nije baš uvijek jasno da li su države te koje štite interese kapitala ili je taj kapital tu da bi jačao nacionalne interese tih država. Ja sam sklonio ovom prvom stanovištu, dakle, da su države te koje su na neki način instrumenti širenja tog jednog privrednog sistema koji je sada se suočio i koji je pre svega u sukobu sa Kinom. Zato ja ovo što se sada dešava vidim kao tek jedan od koraka koji će se u narednim, pa rekao bih čak i godinama, nećete valjda reći. Hoćete. Zato što piše na naslovnoj strani jednog dnevnog lista da bi rat mogao da, odnosno taj sukob mogao da potraje godinama. I jel se vi slažete sa tim da ovo može da traje godinama ili ovo može da se reši kao kubanska kriza? Ovaj rat neće trajati toliko, naravno, ali pripreme za jedan obračun koji bi mogao da bude žešći nego ovaj se prave. Jer treba podsjetiti da je naravno u strategiji Zapada, pre svega Sjedinjenih Američkih Država, Rusija figurirala tako kao jedna naravno malo benigniji izazov nego Kina. Sve se bilo usmerilo na Kinu jer se računa da taj obračun konačno mora da se napravi između Sjedinjene Američke Države i Kine, koja je ne samo u ekonomskom smislu usponu, nego i u političkom i pogotovo sada vojnom. To je ono što Sjedinjene Američke Države izaziva posebno. Biden je naravno, dolazeći u Belu kuću, svetu obećao da okreće novi list u mnogim stvarima, da se odriče intervencionizma i što je vrlo interesantno, pošto ste vi prelistavajući ove novine pomenuli tu retoriku, on je u tom ekspozeu, kada je objašnjavao programsku orijentaciju nove administracije demokratske u Beloj kući, rekao da Amerika više neće smenjivati režime koji im se ne dopadaju, kao što je to činila. Međutim, vidite, sve se promenilo. I prvo od harmonije koja se očekivala u tim takozvanim transatlantskim odnosima, ona se ne postiže. Trenutno je njemu išlo na ruku ratu u Ukrajini da to jezgro, rekoh, evropsko malo homogenizuje, ali je interesantno da je napravljeno jedan veliki blok koji je protiv toga. Jeste, ali objasnite mi, ajde, možda nas ni pamćenje baš ne služi, ali da američki predsjednik dođe, održi jedan govor, kao što je to uradio sada, izgovori reči, rečenice od kojih su se mnogi smrzli. Dakle, reći za nekoga ratni zločinac, Kasapin, mora da ode. Mislim, to su vrlo jasne poruke, nema tu ničeg dvosmislenog. Ne, oni naravno to već danima, nije u pitanju samo njegova retorika, nego već u danima kad vi nacrtate recimo da Putin je ratni zločinac i ga trebaju isporučiti Hagu. Ide se tom varijantom i posljednje recimo, vi znate kako se učestalo u medijima, to spekulise da njegova pozicija u Kremlju je uzdrmana i da se na neki način već pravi neka vrsta zavere u tim krugovima. Čubaj se pominje kao simbol, recimo, tog rastakanja i tako dalje. To su sve, naravno, medijske spekulacije. Niko od nas pouzdano zaista ne zna. Jeste, ali je Biden jasno rekao, čovjek je, kako je rekao, Kasapin. Dakle, i onda imate Makrona s druge strane koji se ograđuje od toga. Imate Belu kuću koja se malte ne ograđuje od toga. On to nije prvi put rekao, znate, i recimo Bela kuća je morala da reaguje. Vi se sećate da u jednom intervju, u ovakvom jednom razgovoru u televizijskom studiju, kad je malo bio provociran da kaže je li Putin ubica, onda je on malo se dvomi u tom času, daleko pre nego što je izbila drama ukrajinska. Onda je on rekao, jest. I on naravno tom stazom sada ide, jer to je sada konjunkturno, politički, vršiti tu vrstu gotovo artiljerijske, medijske i političke pripreme protiv jednog čoveka koji je sada ocrnjen na najgori mogući način na zapadu. Tako da, ali kad sam pomenuo, on ipak nije uspeo da recimo čak i neke svoje velike saveznike okupi oko toga u tom žestokom pohodu prema Rusiji. Recimo da pomenemo, već smo Tursku, nju nećemo više, ali recimo Izrael, koji je veoma jak saveznik i veoma značajan saveznik. A nikoga sad ne spominje. On također i posreduje i neće se priključiti sankcijama. Pa onda blok ovih zemalja OPEK-a i, što je interesantno, njegova inicijativa da istera Rusiju iz G20 nailaze na veliki otpor. Domaćin je Indonezija. Indonežani su rekli da ne dolazi u obzir da oni to podržu. I onda, naravno, tu je Indija, tu je Kina, tu je Južna Afrika, tu je Brazil. Tako da je taj blok će se verovatno formirati kao neka vrsta protivteže ovome. Profesor je pomenuo da umjesto ideologija kreću sada ta razdvajanja u sistema. Ja ne verujem mnogo u uspeh toga da na jednoj strani su autokrate, na drugoj strani su demokrate, jer sama činjenica da je onaj veliki skup u Vašingtonu pokušao da napravi u globalnim nekim razmerama da okupi te demokrate, to nije uspelo. Tako da umjesto ideologije oni sada forsiraju naravno to, ali su interesi veliki. Mi prisustvujemo ipak daleko više duhu Jalte nego Helsinkija. Zato što internetne sfere su uvek na dnevnom redu i te internetne sfere pogotovo forsiraju velike države. Ja uvek podsjećam da u kontekstu ovoga što se zbiva u Ukrajini na tu kubansku krizu, jer ona je jedan simbol koji je veoma upečatljiv. Kako je reagovao, recimo, Kennedy, veoma žestoko kad su se pojavile iznenada rakete tu pred njegovim prozorima. Oni bi morali na neki način onda da razumeju i strahove Ruske, jer to je gotovo identična situacija. Tada je, naravno, Kennedy blokirao Kubu potpuno, 200 ratnih lađa, ni ptica nije mogla da preleti, ali su morali Sovjeti da povuku raketa, međutim morali su i Amerikanci iz Turske da povuku raketa. Ali mesecima kasnije. Mesecima kasnije. Pa i ovo će se završiti. Ovaj profesor je pomenuo naravno oko pregovora. Ja također tvrdo verujem da će se pregovori tek okončati u razgovorima bez obzira kako je kanonada sada između Moskve i Vašingtona. Jer ovo nije spor samo koji Ukrajina u epicentru toga, ali su lomovi daleko veći. Pa dobro, neko će reći kao što je i Kuba bila u epicentru, a na kraju su završili na crvenoj liniji. Zašto su propale inicijative Makronove, vi pomenjete Makrona ili ove Šolca, zato što jednostavno Putin ih je učtivo primio, ali nisu sagovornici koji mu garantuju ono što on očekuje. On traži garancije tamo na mestima gde ta garancija može zaista da se da ili oduzme. I zato je on adresu uzeo Washington i centralu NATO-a, kad je slao one dosta ultimativne istine, ali se uvijek ide maksimalistički da biste dobili nešto. Da, ali sad, evo, kad smo pomenuli tu kubansku krizu, dakle, ako poredimo te dve trenutnu situaciju sa kubanskom krizom, onda mnogi pišu, pa da, to je razlog svega i smirivanja situacije je razum dva predsjednika. Potpuno je drugačiji kontekst onoga što se dešavao na Kubi pre, evo sada već ima koliko, 60, uskoro će biti 60. godine i onoga što se danas dešava. Dakle, potpuno je drugačiji svet izgledao. Tada ste imali hladnoratovsku podelu, imali ste jasno određene zone, imali ste neke sive zone gde su neki lokalni nacionalno oslobodilački pokreti koji su imali nekada komunističko, a nekada neko drugo ideološko opravdanje, se borili za nacionalno oslobođenje. I onda bi jedna od tih zemalja, pre svega velikih sila, stala, da tako kažemo, na stranu. Zato što ta linija koja nije, dakle, u Jalti napravljena, nije baš tako precizno podvučena. I to je bila situacija, to je bio kontekst ove krize i ona je mogla da se razreši na ovaj način na koji se razrešila. Ovo danas je jedan potpuno, po mom mišljenju, drugačiji kontekst u kome je krajnji cilj zapravo da se imate za više osnovnih ciljeva. Jedan je vezan za ono što bismo mogli nazvati kontrolom pre svega prirodnog bogatstva na teritoriji koju danas kontroliše Rusija. To je, dakle, jedna stvar. A druga stvar je vezana za ono što je za Ameriku možda i važnije. Ovo prvo je važnije za evropske zemlje, a za Ameriku je važniji upravo taj ekonomski i politički sukob sa Kinom za mesto vodeće sile u globalnim odnosima. I postoji opasnost, mada po meni je malo ona u ovo vreme teže zamisliva da imate ponovo nekakvu podelu. Dakle, zato i kažem, imali ste situaciju pre 60 i 70 godina kada je bilo moguće zamisliti svet koji je podeljen bez obzira na opravdanje, to je bilo ideološko opravdanje, ali dakle nekakvu granicu. Danas je gotovo nemoguće zamisliti takav svet koji bi bio podeljen. Svet je toliko mali postao da više ne dozvoljava, što bi se reklo, više gospodara. Kad je reč o tim podelama na nivou država, dakle, neko postavlja pitanje jer bismo mogli da u sred Evrope dobijemo od Ukrajine 2 Koreje, takozvane. Pa onda, evo i pišu i novine, i to je juče bila priča o tome u medijima, mada se priča već danima, Lugansk se pripaja Ruskoj Federaciji. Dakle, uskoro se organizuje referendum na kojem će se građani izjasniti o pripajanju te države samoproglašene Ruskoj Federaciji. Mislim, uvijek imate u svakom sukobu više tih nivoa. Mi ako se fokusiramo na ovo o čemu sada pričate, to je nešto što je interesantno pre svega za one ljude koji tamo žive i tako dalje. Ali to nije suština ovoga sukoba. Moglo bi se desiti, ali to bi po meni bio poraz Putina da recimo bude zadovoljan time da mu se garantuje, pričam sada na pamet, Krim i ove oblasti o kojima sada govorite, ali to bi bio s jedne strane poraz Rusije i baš zato što bi to bio poraz Rusije takav scenario nećete imati. Ako bi Putin pristao... Šta bi bila pobjeda Rusije? Pobjeda Rusije bi bila otprilike ono što jesu, mada nikada nisu tako eksplicitno naznačeni ti ratni ciljevi. Verovatno i zato... Pa bilo bi to otprilike... Osvajanje Ukrajine? Ne, osvajanje, ali u svakom slučaju da Ukrajina bude zemlja gdje će postojati čvrste garancije da u njoj nećete imati dominantan interes Zapada, niti širenje NATO pakta. Ali odakle bi se Putin sada povukao? Dakle, da li bi se povukao iz Donjecka i Luganska? Ne, on nema, onako se, mislim, čak i da... Putin se nalazi u situaciji koja, ja bih sam to i nazvao negde, da je Ukrajina zapravo jedan veliki mamac za krupnu ribu kao što je Rusija. Putin nije mogao da ne zagrize taj, dakle nije svestan toga, ali nije mogao da ne zagrize taj mamac, ali onoga trenutka kada ga je zagrizao ovako oštro, on sada mora da na neki način tu stvar završi tako kako je negdje definisan. Ako je ne završi na taj način, to će pokazati ogromnu slabost Rusije na kraju krajeva. Znam, ali kako to izgleda? Kako to izgleda, profesore, na terenu? Izgleda na terenu tako što će jednostavno neko uvek nuditi mogućnost pregovora. Ti pregovori će imati nekakav okvir. Ako se kao okvir postavi, recimo, da se neko priča o podeli Ukrajine ili tako, to će, dakle, sve pokazati slabost Rusije i onda neće doći, dakle, bit će nekakvog primirja, ali će se sukobi nastaviti. Ukrajina ovdje je upravo ovo što sam rekao, dakle, taj jedan mamac i Rusija mora ili da postigne te svoje ciljeve ili ukoliko ih ne postigne, to bi onda moglo da znači za određeni period neko primiri, ali će se ti sukobi nastaviti. Jer čuli ste između ostalog šta su sa druge strane ciljevi Ukrajine, ajde da tako kažemo, to je da se sve vrati na onu početnu tačku pre 14. To znači da se i Krim vrati. Dakle, to su nekakvi ciljevi za koje je, naravno, jasno... Svi imaju velike ciljeve pre nego što se jedno da pregovare. Ali hoću da kažem da je upravo iz tih razloga ovaj sukob. On ne mora uvek da bude. Dakle, rat u Ukrajini, on može da ima i svoja primjeri, ali će se on nastaviti. Ovo, kažem, opet nije rat između Ukrajine i Rusije. Treba ga sagledavati mnogo šire i taj sukob koji je sada započeo trajaće, plašim se, do trenutka kada Zapad više neće imati ambiciju, ali to će značiti, ajde tako kažemo, propast ove politike koja traje već 500 godina širenja Zapada. A sa druge strane, ukoliko se to ne desi, onda možemo očekivati da, recimo, sadašnja teritorija Rusije bude podeljena na nekoliko država nezavisnih. I ova retorika... A ko će je podeliti? Zapad, jel? Podelit će je, naravno. Ili će se sama na kraju? U okviru, naravno, da to uvek ide na taj način. Ova retorika koju Biden koristi prema Putinu i prema Rusiji, to je retorika koja je korišćena prema bilo kojoj od bivših socijalističkih država, jel? Posovjetskih država. Dakle, Putin se ovdje posmatra kao što je, recimo, prema Miloševiću, ali Milošević je bio, da tako kažemo, jedna liga, Putin je druga, ali već samom retorikom se zapravo pokazuje da je ovo samo jedna od stepenica. Jeste, da. I onda ne znam da li ste vidjeli to, to se sada deli po društvenim mrežama, ti snimci Bajdenovih govora kada je bilo reči o Srbima koji su stvarno jezivi. Dakle, nije samo o Miloševiću, nego baš o jednom narodu. Pa zato što je potrebno homogenizovati, zato se i ne dozvoljava. Ne možete vi sada reći, aha, Putin je loša, Rusi su generalno dobri, dakle to onda jednostavno otupljuje, da tako kažemo, oštricu. I to govori o tome da ovaj sukob na način na koji je počeo i ta retorika svedoči o tome da se on neće završiti nekakvim kompromisom koji bi bio zadovoljne obe strane. I na kraju krajeva mnogi upozoravaju na to da način na koji Biden nastupa zapravo ne daje nikakvu odstupnicu Putinu i da ga tera da zapravo i on ide do kraja. Zapad huška Poljsku i Azerbejdžan na Rusiju. Opšti haos, otvaraju se novi frontovi u otvorenom ratu protiv Ruske federacije. I o tome pišu danas novine. Vojska Azerbejdžana iznenada prekršila primirje s Jermenijom, napravila zonu u Nagorno Karabahu koju kontrolišu ruske mirovne snage. Poljski general istovremeno zatražio da se Rusiji otme Kalinjingrad. Rusi tvrde da iza svega stoje Amerika i NATO. I sada, u stvari, šta se desilo? Desilo se to da su oružane snage Azerbejdžana ušle u zonu odgovornosti ruske mirovne misije u Nagorno-Karabahu i izvele 4 udara dronom. Da, to je naravno otvaranje malih frontova koji Rusiji u ovom času zaista ne odgovaraju, zato što i u političkom... A je li ovo otvara Amerika? Pa naravno, to su uvek daljinskim upravljačem radi. Znate, kao što recimo i u pregovorima koji su sada u raznim tim formatima vode, evo već nedeljama. Interesantne su te amplitude. U jednom času Ukrajina kaže i Zelenski koji je veoma sada eksploatisan medijski i politički, ima ga svuda, čak do Holivuda, recimo, i ne postoji nijedan parlament na zapadu gdje mu nisu otvorili da on govori i tako. Trebalo je da bude i na dodeli Oskara. Pa evo, rekao do Holivuda su, to je jedna očigledna organizacija, fantastična, medijska i politička oko toga, a Rusiji treba, recimo, eto, na tim veoma osjetljivim mestima oduzimati neku vrstu inicijative u ovom ratu koji se sada vodi u Ukrajini. Ja ne verujem baš u predugo, tinjajuće da, ali ne verujem u predugo trajanje ovog rata. Rusija zaista ne verujem, nisam nikakav vojni ekspert, nema nikakvu želju da okupira Ukrajinu. Prvo, to je ogromna teritorija. To je geografski gledano najveća... Pa znamo šta želi sa onolikom vojskom unutra. Vi morate, recimo, kažu stručnjaci da biste osvojili to i držali, morate minimum ½ miliona vojnika imati. I neke procjene treba pogledati malo kako to zapadni vojni analitičari govore. Interesantno, recimo, evo sada i Englezi koji su tu najviše uključeni obaveštajnim službama i tako. Oni procenjuju da Putin nije iskoristio naravno ono što može da iskoristi od vojne sile i da jeste to situacija koja njemu sada je veoma delikatna. A što to nije uradio? To je sada pitanje šta je on zapravo hteo. To je teško reći sada nama, pogotovo recimo kada ne znamo... Ne, ali mislim, zato što ste naveli strani vojni analitičari, pa kako to oni objašnjavaju? Dakle, ako Putin ima još mnogo toga u rezervi, što je mogao da pokrene, a nije, zašto to nije uradio? I zašto pušta tu zapadnu propagandu sada i da apsolutno kreira mišljenje da je Putin precenio svoju vojsku, da nema uopšte ni dovoljno para i da, čitali ste one tekstove, da je prodao... Naravno, ali tu se ubacivala i kineska karta. Vi znate da recimo ovi iz Vašingtona forsirali tu ideju da on moli sada Kinu da mu da nešto više municije i oružje. To je naravno bilo smešno. Oni imaju u arsenalima toga mnogo i za ovu vrstu rata, kakav je sada u Ukrajini. Kad sam pomenuo te vojne analitičare, oni pominju recimo da je interesantno da je tamo poslao neke tenkove koji su zastarili. Ima daleko više ubojitih tenkova koji su otporni na ove rakete koje može svako da nosi, Singer ili tako dalje. Ali što ih ne, mislim, zašto ih čuva? Šta, za Amerikance? Zašto? To otvaranje karata sada je verovatno interesantno, jer je ovo neka vrsta lakmus papira da se ispita. Svi se sada usmerili reflektore na to kakva je njegova snaga i kakve su njegove ambicije. I on je verovatno sa nekim ambicijama velikim krenuo. To je sasvim sigurno. Jer kad je već rešio da uđe u Ukrajinu, nije se zadovoljio samo da to bude istočni deo, i taj prodor ka Kijevu se očekivao da će biti blitzkrieg. On nije postignut. I sada je naravno neka vrsta gotovo pat pozicije. Zbog toga pregovori će biti interesantni tek onog časa kada oni budu podignuti na neki veći nivo. Ovo je sada neka vrsta više ispipavanja terena, šta ko nudi i šta od čega može se odrekne. Zelenski, recimo, pominjem te amplitude kod njega. On kaže u jednom času više nismo zainteresovani za NATO, nismo zainteresovani za Evropsku uniju, prihvatamo neutralizaciju, ali ne i demilitarizaciju, znači da ne ostane bez armije. Ja tvrdo verujem da su i Rusija odustali od onih nekih početnih zahteva, da neutralizacija, razvlašćivanje vojno, oni su već dosta razorili tih vojnih infrastrukture. Da, ali ko učestvuje na tim takozvanim pregovorima na visokom nivou? Dakle, tu je onda Zelenski. Kada sedne za sto, ko? Možemo da kažemo, počeli su mirovni pregovori. Ako je ovo sve ispipavanje. Oni neće, kad budu seli Putin i Zelenski, ako do toga dođe, to će već biti sve pripremljeno, jer ne radi se... Biće sve gotovo. Pa to znamo da je blizu kraja. To je već kraj. Treba samo da se potpiše. Treba staviti neku vrstu potpisa. Zelenski traži garancije ne od Rusije. On naravno sada traži garancije da taj potpis u jednom času bude pre svega iz Vašingtona i nešto iz tih evropskih zemalja prema kojima on ima jedan ambivalentan, recimo, odnos. Prema Nemačkoj, recimo. Pokazuje u jednom času veoma emotivno reaguje gnev, što oni u početku zaista nisu htjeli da pošalju ništa od toga ubojiti i oružje, pa je onda napravljena jedna gotovo histerična atmosfera ratne solidarnosti gde su iz zemlje koje su bile uzdržane ušle u lavu. Za kraj mi recite, za kraj ovog našeg razgovora, pošto pričajući o ratu u Ukrajini, taman kako je krenuo rat u Ukrajini, krenula je i predizborna kampanja ovde kod nas. Nama se završava predizborna kampanja u četvrtak. U sljedeću nedelju su izbori. Šta mislite da je, evo, ako bi trebalo sad da sagledate, šta je to odredilo ovu predizbornu kampanju? Je li samo ova tema o kojoj mi pričamo ili još nešto? Pa nije samo ona, ali ona nesumnjivo bacila senku, i to ozbiljnu senku, na čitavu predizbornu kampanju. Ali mogli bismo reći da je na različite načine ona uticala na izglede, da tako kažemo, učesnika. S jedne strane, kada imate ovakvu situaciju, ona ekonomski sigurno ne doprinosi ni stabilnosti, a ni ukupnoj situaciji. Dakle, imate, recimo, kao najneposrednije i ono što je očigledno porast cena goriva, to se onda prenosi na porast svih ostalih cena. To je sigurno nešto što ne doprinosi izgledima vlasti. Sa druge strane, čitava ova atmosfera koja daleko prevazilazi taj regionalni nivo odnosa između Ukrajine i Rusije i koja čitav svet, a neposrednije Evropu i još neposrednije ovaj naš region, s obzirom i na ono što postoje kao od ranije prisutni problemi na Balkanu, dovodi do usijanja koje u takvim situacijama nekako prirodno i logično homogenizuju države i nacije, homogenizuju oko onoga centra koji jeste dominantan, a to je upravo sadašnja vlast sa jedne strane. S druge strane, upravo su to one situacije u kojima bilo kakva promjena nije nešto što ljudi očekuju. Dakle, mnogo im je važnija stabilnost, mnogo im je važnije taj osjećaj da su ujedinjeni i jasno je, naravno, da bi svaka dodatna podela i u zemlji u jednoj ovakvoj situaciji mogla da se prenese i da dugoročno utiče na lošiju poziciju Srbije. U tom smislu mislim da su te dve stvari... Slušala sam Borisa Tadića i on kaže raspisat će Vučić ponovo izbore za 2 godine i brže nego što vi mislite. S jedne strane, to je rečenica kojom je priznao da će Vučić izbore dobiti, a s druge strane, na čemu mislite i da li je uopšte realno tako nešto da se desi? Dakle, ako se završi sada ovaj izborni proces, zašto bi se raspisivali eventualno neki novi izbori ubrzo? Ko zna na šta je gospodin Tadić mislio, ali ono ako je mislio na to, to je na to što bi se moglo zamisliti. Imate sada situaciju da vidite na koji način, recimo, nemačka štampa ili uopšte deo jastrebova, da ih tako nazovemo, ovih liberalnih jastrebova na zapadu posmatraju Srbiju, kažu, jer Turska to sebi, počeli smo sa Turskom, može da dopusti jednu vrstu, dakle, distance u odnosu na ono što se očekuje. Srbiji se tako nešto neće tolerisati, neće se praštati, iako Srbija ima možda i više razloga i iskreniji su razlozi Srbije zbog kojih je, da tako kažemo, uzdržana, neutralna. I to je ono na što je možda, ali kažem, ne znam, tačno ni kontekst, na kome se misli. Ali to bi onda podrazumevalo da je Zapad ostvario svoje ciljeve, da je slomio Rusiju i da se onda vrše pritisci da se, recimo, i na ovom delu sveta dovede do politike koja neće biti politika neutralnosti i sopstvenog puta, nego prozapadna, da? Da, jednog postrojavanja u onaj redu koji se očekuje od svih tih malih državica. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala vam na svim ovim analizama koje ste dali našim gledocima.